Jasno. Što se tiče Paromlina, znači radi se o zapravo najvećem kapitalnom projektu za vrijeme mandata naše vlasti. Projekt koji smo naslijedili smo promijenili. Znači preprojektirali smo zgradu kako bi ona bila još multifunkcionalnija, jer se ipak radi o projektu koji je vrijedan preko pola milijarde kuna. Zato kažem, najveći kapitalni projekt u našem mandatu. I kako ne bi bio samo gradska knjižnica, nego kako bi bio multifunkcionalni objekt, društveno-kulturni obrazovni centar cijelog Zagreba, zato smo ga i preprojektirali i javnu nabavu očekujemo da započne za izvođenje radova do ljeta. Tako da u svakom slučaju radove ćemo, ja se nadam da ćemo s radovima početi već krajem godine, a i on će biti u punom zamahu do kraja mandata. Mislim da nažalost nećemo moći završiti cijeli objekt, da se radi o, kažem, objektu od pola milijarde kuna, ali ćemo da s radovima već nadam se početi krajem ove godine. I to će doista u punom smislu te riječi promijeniti taj cijeli dio grada. Kao što ste vidjeli, to bi malo sad povezao i sa ovim najavama vezanim za zgradu, bivšu zgradu Zagrebačke banke u Paromlinskoj. Znate da smo naručili projekt uklanjanja te zgrade s obzirom na sigurnost, međutim, privatni vlasnik te zgrade odlučio je ipak sam ukloniti prije nego što to napravi grad, što je najavljeno u sljedećih nekoliko tjedana. Biće još nekoliko zgrada koje će se u toj ulici u Paromlinskoj uklanjati, koje su između te stare zgrade Zagrebačke banke s koje je skinuta zaštita i nove gradske knjižnice, odnosno objekta Paromlin. Tako da ide potpuna obnova cijelog tog prostora koji je bio zapušten više desetljeća. Kad govorimo o Paromlinu, govorimo o više desetljeća devastacije i zapuštenosti. Kad govorimo o staroj zgradi Zagrebačke banke, isto tako više desetljeća je zapuštena. Tako sve ono što smo rekli da ćemo napraviti, to i radimo. Nemam puno za dodat, osim da bi podcrtao ovo što je gradonačelnik rekao, da se radna skupina za kulturnu politiku koju vodi pročelnica Višnić, ja sam u njoj i njena zamjenica i još neki drugi članovi vanjski koji su radili mjesecima sa projektantima na reprogramiranju tog prostora. Dakle, da to nije samo knjižnica, nego da je to i društveno-kulturni centar najšire namjene. I otprilike je omjer knjižničnog sadržaja ovog ostalog 70:30. Isto tako velika javna garaža koja je proširena je građevinska, odnosno glavni projekt je izmjenom glavnog projekta je predviđena još jedna dodatna etaža, ukupno je to 350 mjesta u podzemnoj garaži. I mogu reći o arhitekturi samog projekta da se radi djelomično o rekonstrukciji zgrade mlina, to jest Paromlina, dakle onaj dio koji je uz Paromlinsku ulicu se rekonstruira i ono krilo koje se srušilo će se izgraditi, da tako kažem, replika. A u onom preostatku tog slova L, jel, će se dogoditi jedan suvremeni organični stakleni aneks u kojem će biti glavni prostor knjižnice. Pristup će biti sa zapadne strane, dakle sa mjesta gdje je danas onaj veliki parking. I evo i zamjenica i ja, pardon, bavimo se pripremnim radnjama čišćenja, da tako kažem, te zapadne strane i rušenja, ne samo, uklanjanja ne samo ove zgrade koje je govorio gradonačelnik, nego i još nekih zgrada u Paromlinskoj ulici, konkretno na broju 15, 17, 21, dakle krči se taj prostor kako bi pristup novoj zgradi knjižnice bio što reprezentativniji. Dakako da će i taj nadzemni parking biti uklonjen, ispakiran pod zemlju u tu novu podzemnu garažu. A ta knjižnica, ta zgrada je, ja bih rekao, prva lasta promjene čitavog prostora Gredelja. Dakle, to je zapadni ulaz u zonu Gredelja, zonu Gredelja kojom se također bavimo u dogovoru sa Ministarstvom prometa i tvrtkom HŽ, odnosno HŽ infrastruktura.